Danas ću, moji dragi gledatelji, pričati o jednom izvanrednom prirodnom lijeku koji značajno može pomoći funkcioniranju vaših pluća i praktično svim onim infekcijama gornjih dišnih puteva. Danas veliki broj osoba prati od ovoga tipa, liječite se najčešće na potpuno pogrešan način. Govorit ćemo o specijalnoj biljci koju vi danas možete kupiti u raznim formama i praktično sam siguran da ga nikada u životu niste čuli. I ovo je praktična biljka koja je poznata od davnina i mi ju danas možemo kupiti u dućanima zdrave hrane ili recimo putem internetskih dućana super jednostavno i lagano u formi tinktura, kapsula, čajeva, recimo prahova i sl. Mi kada govorimo pluća su vam veća nego što mislite. Iako se savršeno uklapaju vaša prsa, površina pluća iznutra i izvana je 40 puta veća od vaše vanjske kože. Izrađeni su od spužvastog materijala koji omogućuje fleksibilnost i propusnost. Unutar svakog plućnog krila nalaze se zračne cijevi zvane bronhioli, koji su povezani sa bronhijalnim stablima. Na kraju svake grane drveća, ajmo tako reći, nalaze se male vrećice ispunjene zrakom koje se nazivaju alveole. I ono što mi naravno zapravo radimo sa našim plućima, dakle filtriramo onaj ugljični dioksid, zrak, naša pluća prerađuju i pretvaraju same stanice ili potiču normalno funkcioniranje normalnog kisika i ugljičnog dioksida. Bijele krvne stanice u alveoli filtriraju nadražujuće tvari i štetne patogene, te ih uništavaju i guraju kroz tijelo za eliminaciju. Vaša tijela naporno rade kako bi neprestano uzimala i pravila kisik, filtrirala ga i oslobađala ga u krvožilni sustav kako bi se proširili po cijelom tijelu. Širenje do 20 puta svake minute bez pauze u našem najboljem je interesu da naša pluća bude u najboljoj mogućoj funkciji. Međutim, ovaj moderan način života puno puta je dokazao da veliki broj vas ima problema sa plućima. I to su jako često izuzetno opasne bolesti koje se izuzetno teško liječe. Koje su najčešće bolesti pluća? To prije svega razmišljamo o astmi, stanjem u kojem bronhijalne cijevi su kronično upaljene, sužavaju prolaz i ograničavaju disanje. Bronhitis, koja je upala bronhijalnih cijevi koje povezuju zračne prolaze nosa i usta sa plućima. Bronhitis je često potaknut alergijama i respiratornim infekcijama, prehlade i duge virusne infekcije, cistična fibroza, emfizemi, upala pluća, tuberkuloza, recimo rak. To je nevjerojatno bitno za reći kao da su najčešće bolesti pluća. I rekao sam vam, jedan od onih najbitnijih unutarnjih organa našega tijela su pluća. I morate dati šansu da ako imate bilo kakav potencijal ovoga tipa, da se liječite na prirodan način. I tu će vam pomoći jedna specijalna biljka koja se naziva piknogenol ili ekstrakt kore francuskoga bora. Godine 1535. francuski istraživač po imenu Jacques Cartier našao se vezan za led na rijeci St. Lawrence. Zajedno sa ostatkom posade razvidio je simptome nedostatka vitamina C. Srećom, Indijanci su im rekli o čaju pripremljenom od kore određenog stabla, što je čudesno dovelo do potpunog oporavka. Gotovo 400 godina kasnije, dr. Jacques Maxier iz Francuske naišao je na Cartierove bilješke i počeo istraživati aktivne sastojke iz kore stabla. Kasnije je otkrio protocijaninine iz europskog obalnog bora koji je nazivao piknogenol. Ajme recite, moji dragi gledatelji, da li ste ikada čuli za ovu biljku? Naravno da niste. Međutim, ovo je još jedan od onih prirodnih i izvanrednih načina značajnog poboljšavanja vašega zdravlja. Dakle, savršen je za prirodno pomoć funkcioniranju vaših pluća i smanjivanje rizika ili već ukoliko imate samo bronhitis, recimo astmu i druge plućne bolesti. Međutim, sam piknogenol ovdje sasvim nestaje. Njegove zdravstvene blagodati uključuju smanjenje oštećenja krvnih žila činjeći proteinske stijenke, kolagen i elastin otpornim na oštećenja. Pomaže održavanju visoke razine vitamina C i E u krvi zbog svojih antioksidativnih učinaka. Inhibira agregaciju trombocida poput aspirina niske doze. Smanjuje stvrdavanje u arterijama.
povećanjem proizvodnje dušikovog oksida u krvnim žilama što dovodi do povećane dilatacije. I vi redovito kada koristite ovaj piknogenol u dodacima prehrani, ne samo da pomažete zdravlju vaših pluća, nego savršeno djelujete na funkcioniranje vašega mozga i vašega srca i krvnih žila. Sprečavate nastanak krvnih ugrušaka iste sekunde, sprečavate nastanak rizika od moždanoga i srčanog udara. Di će biti bolje. Piknogenol isto tako smanjuje kontrakcije samih mišića, suzbija štetne učinke ultraljubičastog zračenja, stimulira imunološki sustav, jačanjem funkcija T i B stanice, štiti moždane stanice od otrovnih kemikalija, djeluje protuupalno i apsolutno je izvrstan za kroničnu vensku insuficijenciju, što je nevjerojatno bitna perspektiva. Dakle, problemi vezani sa venskom cirkulacijom, specijalno u vašim nogama. I zdravstvene blagodati čak protežu se na smanjivanje rizika od nastanka artrotskih promjena kukova, koljena, recimo leđa. Super perspektiva, čak ima sposobnost našega tijela da smanjuje rizik od nastanka dijabetesa i puno toga. Ali veliki broj vas naravno ne zna za ovu biljku. Međutim, za današnju perspektivu je bitno za reći. Ukoliko imate problema ovoga tipa i želite si dati prirodnu šansu prirodnog liječenja bolesti pluća, onda i svih ovih problema, potražite ovaj prirodni sastojak od kore francuskog bora u dućanima zdrave hrane. Uzimajte ga po napucima, dodataka prehrane kako uzimate, i dajte si šansu na prirodan način pomoći ovoj perspektivi. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvom, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanja. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi, moji dragi gledatelji, koji imaju dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 9179 Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, što je prva knjiga, i druge knjige dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, i Čudesni prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste sad me slušali iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijelog svijeta. I mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju, jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja i nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama, i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite, prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodan i siguran način.